ой, тарес, это я анкерметр, ну, бань, бай, 9, 39 километра. Ja ljudi vjetar, ovo nije kivo se će vjetar biti ovdje u leđa, ali nema opet ni u prsa, nema. A još malo popešte, da popene ovaj planinski prevoj grka, gdje se bi komad lakše ovaj. Boga, bilo jako, jako tešno, prva polovina treninga. Ali nema, sve se držimo. Evo tu malo snimim samo ove markacije, odavde su crkvi 9 km, Vrban je 29, jer su novi 51 km od ove tačke, ovaj, sad zavodi samo preko brda. Ovo dok ima ovoga asfaltnog puta, ona sad zavozi gore. Bar jedan dan da se opinje na ovaj vrh. Samo treba bolje svjetlić, neki čovjek koji ima ovdje jedan čovjek, jedan uvamo dolje. Ovaj, vidi da se bavi sa časom, nije se čovjek mogo ovaj, jako, jako brzo ovaj, svjetlić na svima, da kod njega bajt put rano poradit ovdje, možda da vam se bliže, je ne uspjele pješke. Pa će kod njega bajt, ovdje do trgalja sam jako brzo biciklom izdijele ovaj, da uda gazi pešači. Idemo će lagano, nema ljudi ubija vjetara. Bila usinem, bila usinem, zavudim da zavarim. Klar.